Tesla je genijus koji Tesla je genije. Njegova zasluga je napredak naše civilizacije u tehničkom pogledu. Uostalom, dovoljno je da u ruke uzeo mobilni telefon, jer je on na neki način bio njegova ideja. Ovaj spomenik je bio moj dug pragu, jer je Nikola Tesla na svom putu po svijetu boravio ovdje na visokoj tehničkoj školi. Reče jednom Ivo Andrić da su rijetki ili najveći ljudi imaju sreću da umru dva puta. Prvi put kad umru fizički, a drugi put kad umru njihova djela. Budući da djela Nikole Tesle će živjeti vječno, on će živjeti vječno.